Na inicijativu Županijskog stručnog vijeća učitelja i nastavnika matematike te uz financijsku potporu županije, u gimnaziji Fran Galović Koprivnica osnovan je centar izvrsnosti namijenjen izvrsnim učenicima s područja matematike koji su željni i voljni dodatnim sadržajima proširiti svoje znanje. Polaznici dolaze iz 3 koprivničke osnovne i srednje škole, te škola u Drnju, Hlebinama, Rasinji, Legradu i Koprivničkim Bregima. Mi ovog momenta imamo 100-tinjak učenika u tom projektu, negdje oko 25 matematičara iz gimnazije naše koprivničke, ostalo su učenici iz osnovnih škola koje gravitiraju u Koprivnici. Ono što je naša velika želja da u buduće to imamo u 3 naša centra, znači uz Koprivnicu da to budu Križevci i Đurđevac, te da imamo više predmeta, znači prvenstveno bi to uz matematiku trebalo biti fizika, kemija i vjerojatno biologija. A prvi rezultati su već vidljivi, jer učenici koji su do sada na tim takmičenjima bili uvijek negdje pri vrhu, ali nisu bili prvi, na zadnjim takmičenjima su uzeli prva mjesta na županijskoj razini. Dakle, mi želimo da oni ostvare i sigurni smo da će ostvariti rezultate i na državnim takmičenjima i to je ulaganje u one najbolje. Mi se uglavnom u sustavu bavimo onim lošima, a ne najboljima. Višestruko će nam se to sigurno vratiti. Znači, subvencioniranje mojim roditeljima pomaže u kućnom budžetu jer to im uvelike olakšava što ne moraju još dodatno izdvajati novce i za prijevoz jer je školarina i sama po sebi dosta skupa. Svjesni da svaka ušteda roditeljima školaraca dobro dođe, sufinanciranjem prijevoza smanjili smo trošak prijevoza na minimum. Mjesečna autobusna karta za učenike srednjih škola iznosi 50 kuna, a za one koji putuju vlakom 20 kuna. Tim novcem koji mi ostane od prijevoza možemo financirati neke druge izvanškolske aktivnosti koje me također koriste. U suradnji sa zajednicom sportova Koprivničko-križevačke županije tradicionalno su i ove godine proglašeni najuspješniji sportaši, sportašice i sportske ekipe Koprivničko-križevačke županije u 2013. godini, a kojima su podijeljena priznanja i plakete. Među inima je i Klara Katavić iz karate kluba KTC, koja je u kategoriji perspektivne sportašice proglašena najuspješnijom. Karate me potiče da još budem bolja i u sportu i u školi. To je ono što volim raditi i ono čemu uživam. Kada radim karate, igram se. To je ono baš što me ispunja. Koprivničko-križevačka županija znatna sredstva ulaže u kreditiranje studenata s posebnim naglaskom na poticanje polaznika poslijediplomskih studija. Uspješan je primjer mladi znanstvenik Robert Čimin, polaznik poslijediplomskog doktorskog studija arheologije, kustos u muzeju grada Koprivnice, te voditelj brojnih arheoloških istraživanja na području Podravine. Posljednjih nekoliko godina provode se opsežna arheološka istraživanja na području naše županije i cilj nam je istražiti srednjovjekovne lokalitete što je moguće više. Treba reći kako su koprivnički povjesničari napravili jedan veliki dio posla, poglavito Ranko Pavleš koji je donio prije godinu dana povijesnu topografiju tog našeg kraja. A na nama je arheolozima da pokušamo na temelju njegovih saznanja ubicirati svaki od tih ili većinu takvih lokaliteta. Najznačajniji doprinos ovogodišnjih iskopavanja je zasigurno pronalazak jedne nadzemne jednoprostorne kuće iz razdoblja kasnog srednjeg vijeka koje smo prema prisutnosti keramičkih nalaza datirali u 14. stoljeće. Treba reći kako ovakvi nalazi nisu česti na području Podravine i samim time moramo biti sretni što imamo istraženi cijeli objekt.
Budući da je projekt pomoći u kući starijim i nemoćnim osobama proširen u proteklim godinama na područje gotovo cijele Koprivničko-križevačke županije, ove godine se otišlo i korak dalje. U suradnji s Gradskim crvenim križem u Križevcima pokreće se novi projekt i to dnevni boravak za starije i nemoćne osobe, a koja financijska sredstva je u najvećem dijelu osigurala županija. Mi smo u dnevnom boravku predvidjeli nekoliko aktivnosti, sve ovisi o interesima korisnika, ali to se radi na principu radionica. Radionice vezano za rad sa staklom, sa keramikom, sa tekstilom, isto tako neki ručni radovi, izrada nakita. Evo, postigli smo jednu suradnju sa Centrom za odgoj i obrazovanje iz Križevaca. I ovaj drugi dio, a to su zdravstveni programi, jer imamo i prostor učionice gdje će naš voditelj tog dijela zdravstvenih programa, naš predsjednik dr. Franjo Husinec, voditi edukacije vezano na zdravstvene programe. Planiramo i učenje stranog jezika i možda onaj osnovni tečaj informatičkog opismenjavanja, jer su pokazali i takav interes. Prednost koju nudi ovaj program je pružanje mogućnosti starijim osobama za što dužim ostankom u vlastitom domu i njegova prilagođenost potrebama korisnika. Kontinuiranim ulaganjem u poduzetničke zone i davanjem raznih olakšica i pogodnosti od strane županije i jedinica lokalne samouprave stvara se povoljnija poduzetnička klima za privlačenje investicija. Kao primjeri koji to potvrđuju su potpisani ugovori, kupoprodajni ili o davanju prava građenja za zemljišta u pojedinim poduzetničkim zonama. Na opremanje poduzetničkih zona komunalnom infrastrukturom na području naše županije uloženo je gotovo 107 milijuna kuna, od čega su najviše uložile jedinice lokalne samouprave 68 milijuna, ministarstvo 30 milijuna i naša županija 9 milijuna kuna. Na prostoru naše županije najaktivnije je 10 poduzetničkih zona u kojima je registrirano 120 tvrtki gdje radi gotovo 2700 zaposlenih, ali kad ovo govorim dakle bez poduzetničke zone Danica koja je i prije 2004. godine u svom poslovanju. I u narednom periodu naša županija će sufinancirati izgradnju komunalne infrastrukture iz svoga proračuna, a sve zapravo u cilju privlačenja stranih investitora i otvaranja greenfield investicija sa povećanim brojem zaposlenih. Povrćarstvo je važan segment poljoprivrede u Koprivničko-križevačkoj županiji, pa se zbog toga već tradicionalno održava manifestacija Dani povrća. Poznato je da je povrćarstvo jedno od najzahtjevnijih grana poljoprivredne proizvodnje, jer zahtijeva mnogo fizičkog rada, a ubrani se plodovi brzo kvare. No Stanislav Strunjak iz Prugovca primjer je da proizvodnja povrća vraća najveći dio uložene ljubavi, energije i truda. Pa do sad smo posadili negdje 8 hektara kukuruza šećerca i negdje hektar mladog zelja, pola hektara kelja, pola hektara salate, komorača i kineski kupus jedan dio. Planiramo još 3 hektara paprike posaditi isto, to je sad tek su klanci u rasadu i oni se sade negdje koncem svibnja da bi se negdje u 8 mjesecu bralo to. Koprivničko-križevačka županija među vodećima je u Hrvatskoj po stupnju organiziranosti pokretnih knjižnica. Jedina je županija u Hrvatskoj u kojoj djeluju 2 službe pokretnih knjižnica u 2 grada, Koprivnici i Križevcima, kako bi se odgovarajućom vrstom bibliobusnog vozila službe što bolje prilagodile potrebama terena i korisnika.
Upravo zahvaljujući pokretnim knjižnicama, knjižničnom uslugom obuhvaćen je gotovo cijeli prostor Koprivničko-križevačke županije, na kojem se najvećim dijelom nalaze male općine bez realne mogućnosti za osnivanje vlastite knjižnice. Koprivnički i križevački bibliobus knjižničnom uslugom zajedno pokrivaju čak 19 općina, gdje imaju ukupno 84 stajališta. Proteklih godina puno je uloženo u poboljšanje materijalnih uvjeta za rad učenika i nastavnika, a rezultate ulaganja u školstvo nije bilo potrebno dugo čekati. Obrtnička škola Koprivnica u ovoj školskoj godini provodi projekt mobilnosti Leonardo da Vinci pod nazivom Tehnoban znanja. U sklopu tog projekta 8 je učenika Koprivničke obrtničke škole provelo 2 tjedna na stručnoj praksi u njemačkom Leipzigu. Ovakav primjer pokazao je kako je ulaganje u školstvo izuzetno bitan segment kojim se županija posvetila, a sve s ciljem da jednak standard bude dostupan svim stanovnicima županije. Jedna od temeljnih uloga županije je vođenje brige o školstvu. Sukladno tome mi smo u provedbi cijelog niza aktivnosti i investicija vezanih uz obrazovanje, prije svega izgradnju naših škola u Legradu, u općini Sokolovac. Jednako tako smo u protekloj godini realizirali 2 velika projekta energetske učinkovitosti u srednjoj školi u Koprivnici, isto tako u učeničkom domu u Križevcima. Kada govorimo o godini koja je pred nama, ona se prije svega zasniva dakle, na nastavku svih tih projekata i kojima bismo još mogli dodati izgradnju područne škole u Cirkvini ako uspijemo provesti natječaj. Ono što je zapravo naš najvažniji zadatak, to su velike kapitalne investicije u srednjoškolskom obrazovanju za koje planiramo kandidirati za određene izvore financiranja, prije svega na sredstva fondova Europske unije, ali možda i na projekt javno-privatnog partnerstva kada govorimo o novoj obrtničkoj školi u Koprivnici. Osim nje, tu su naravno u planu izgradnja nove zgrade gimnazije u Križevcima, isto tako dogradnja zgrade gimnazije u Đurđevcu. Nastavit ćemo investicije i u zdravstvu u smislu nabave opreme, u smislu ulaganja u naše prostore, jednako tako u nabavu novih vozila za Zavod za hitnu medicinu i sve ono što će još biti potrebno da bi taj sustav bio na razini koja udovoljava potrebe naših stanovnika.